Znakovi smaka svijeta se sve više primjećuju u današnjem svijetu. U ovom videu donosimo 6 znakova da smo blizu kraja, odnosno da živimo u posljednjim vremenima uoči Kristova povratka. Jedan od znakova smaka svijeta jest ovaj, jer mnogi će doći u moje ime govoreći ja sam Krist i mnoge će zavesti. Možda je to do mene, ali čini mi se da sada postoji više lažnih učitelja i propovjednika koji navješćuju drugačije evanđelje od onog kojeg Bog zahtjeva nego kada sam bio mlađi. Rijetko kad čujete da se Isusovo evanđelje uopće navješta. Koliko često čujete da se spominje pokajanje i vjera? Zanimljivo je da je Isus rekao kako će mnoge, a ne nekoliko zavesti. Znači li to da će lažni učitelji imati najveću publiku? Nije uvjet, ali mnogo njih hoće. Isus ponovno spominje mnoge kada kaže, mnogi će mi reći u onaj dan, Gospodine, Gospodine, no Isus tim istim mnogima kaže, nikada vas nisam upoznao, odstupite od mene. Jedan od znakova smaka svijeta kojeg je dao apostol Pavao jest da će sve teže biti kršćani. Pavao piše, a ovo znaju u posljednjim danima nastaće teška vremena, jer ljudi će biti sebeljubci, srebroljubci, hvalisavci, oholice, hulitelji, roditeljima neposlušni, nezahvalni, nesveti, bešćutnici, nepomirljivci, klevetnici, neobuzdani, surovi, nedobroljubivi, izdajice, nepromišljenici, umišljenici, ljubitelji užitaka više nego ljubitelji Boga. Opisuje li to društvo u kojem živite? Misle li mnogi tamo gdje žive kako imaju pravo na nešto ili da im se nešto duguje? Isus daje još jedan znak smaka svijeta kada kaže, tada će vas predavati na muke i ubijati vas, i svi će vas narodi mrziti zbog imena mojega. Istražitelji organizacije Voice of the Martyrs otkrili su da je progonjenih kršćana između 2000. i 2010. godine bilo oko 1 milijun. To ispada 100.000 mučenika svake godine. Samo je to desetljeće imalo više mučenika nego prethodnih 2000 godina. Svake godine broj progonjenih, mučenih i ubijenih kršćana raste. Jedan od najvećih gradova u SAD-u bilježi 500 ubojstava i to samo u pola godine. Nije ni čudo budući da je Isus upozorio kako će se bezakonje umnožiti. I mnogi će se tada sablazniti, jedni će druge izdavati i mrziti jedni druge. Prošli su dani kada ste mogli prošetati u bilo kojem dijelu grada i bilo kojem gradu. Bilo je to kad sam bio još dječak. Danas živimo u društvu u kojem postoje mjesta u koja čak ni policija ne zalazi. Trebamo novac za preživljavanje, ali kada novac postane korijen svih zala i kao što je Jakov napisao, oduzima od pošteno zarađenih plaća, tada je zlo pred Bogom. Budući da sve više muškaraca i žena postaju ljubitelji novca, možete vidjeti jedan od znakova posljednjih vremena kao što je apostol Pavao napisao da će ljudi biti sebeljubci, srebroljubci, hvalisavci, oholice. Jakov kori bogate kada piše, evo plaća radnika koji su pokosili polja vaša, koju im uskratiste, viče i vapaju oni što požnješe dopriješe do ušiju Gospoda Sabaota. 6. znak koji će se pojaviti pred Isusov povratak uzrokovan je ujedno ljudskim i prirodnim faktorom, jer ustaće narod protiv naroda i kraljevstvo protiv kraljevstva, i bit će gladi i pošasti i potresa na raznim mjestima. Iako je to sve tek početak trudova, zasigurno ima sve više uragana, poplava, suša, požara, potresa, gladi i bolesti. Svjedoci smo također sve većih napetosti između naroda. Ovo su samo neki znakovi smaka svijeta, iako ih postoji mnogo više. Vjerojatno se možete sjetiti i drugih. Ako možete, molimo vas da nam dolje ostavite komentar. Kada vidite da se ti znakovi počinju intenzivirati, moguće je da zaista živimo u posljednjim vremenima, premda je crkva oduvijek živjela na način da očekuje njegov povratak u bilo kojem trenutku. U to vjerujemo posljednjih 2000 godina, jer ne znamo kada će to biti. Sve što moramo je tražiti izgubljene i govoriti im da danas moraju biti spašeni, dok još uvijek postoji to danas.